proteklom periodu dešavalo se neke aktuelnosti koje su zaintrigirale javnost na području i gradske vlasti i kantonalne vlasti. Ovdje smo prvenstveno da s vama podijelimo neka svoje razmišljanja i da kažemo svoje mišljenje. Pa evo ja ću se vratiti malo unazad. Vama je svima poznato da smo mi 2012. godine potpisali sporazum, znači o koaliranju stranaka na nivou grada, dakle tadašnjeg GS-a, SDP-a, ASDA i tada Demokratske fronte. Ta koalicija, dakle, funkcioniše cijelo vrijeme. U zadnje vrijeme desilo se par situacija koje želimo obrazložiti. Dakle, mi u klubu SDP-a, dok sam ja bila na čelu kluba i sada moj kolega Habibija, sve odluke koje su donošene na sjednicama gradskog vijeća donosimo kroz organe. Dakle, mogu sigurno reći da klub SDP-a cijelo vrijeme učešće u vlasti je jedinstven. Nikad nismo imali podijeljene stavove. Bilo je par situacija kada nismo glasali, ali svi opet zajedno u klubu SDP-a. Kada nismo glasali za određene tačke, vama je to poznato, tiče se BBI-a i urbanističkog plana centra grada, a upravo zbog politike koju mi zastupamo i potpisanog sporazuma. Smatrali smo, dosljedno smo se držali onog što smo potpisali, a to je i u našem sporazumu kojeg ste vi vidjeli, a mogu vas i podsjetiti, dakle, a to je da će se zaustaviti bespravna gradnja i da će se voditi, donijeti prostorom planska dokumentacija, sve u svrhu zaštite centra grada. Dakle, situacija je sljedeća. Mi nikad nismo istupili od onog što je dogovoreno. Na zadnjoj sjednici vijeća dnevni red je pao zato što dva vijećnika iz kluba Pomaka nisu došla na samu sjednicu, a nikako ono što je rečeno na preskonferenciji radi nekih drugih razloga. Dakle, meni je drago što je gradonačelnik iznio činjenice i sve ono što je dobro urađeno u gradu Bihaću, ali moramo znati da to sve što je dobro urađeno u gradu Bihaću donijela je većina od 16, odnosno 17 vijećnika, a ne samo vijećnici Pomaka. Dakle, i vijećnici SDP-a aktivno učestvuju u svim dobrim stvarima koje su nabrojene, a to je prije svega da se ostvarila financijska konsolidacija i da se vratilo povjerenje, znači investitora, i da su se vratila ogromna dugovanja. Jer mi sigurno smo u klubu SDP-a bili ti koji smo se stalno referirali na nepravilnost koje su se dešavalo u prijašnjoj vlasti. Nažalost, nije bilo tada sluha, ali znate da mnoge su sada i predmet istražnih radnji. Dakle, ono što želim još jednom naglasiti, to je da smo sve zajedno odradili i da to ne može biti zasluga samo jednog kluba unutar većine. Ja koristim ovu priliku da pozovem gradonačelnika, a to ćemo svakako uraditi i službeno, pismeno, da pozovem gradonačelnika i sve ostale učesnike, političke subjekte u koaliciji, jer mi smatramo da ta koalicija i dalje treba da funkcioniše, da napravimo zajednički međustranički sastanak kao što smo to radili i u proteklom periodu. Nažalost, u zadnjih par mjeseci to se na neki način prekinulo i da nastavimo tamo gdje smo stali, da ako ima nekih problema, da to zajednički riješimo. Dakle, ono što je urađeno, da li je sad cjelokupna ta situacija koja se rješavala na nivou grada, mi mislimo da jeste, referira se i na kantonalnu vlast, znači pratili ste to sve, ja vam tu stojim na raspolaganju kao i kantonalna zastupnica, ovdje imamo i predsjednika kantonalnog odbora, pa ako imate i tih pitanja, ali prvenstveno danas ovdje, znači kao što je kolega Aljo je rekao, mi se referiramo na funkcionisanje vlasti na gradskom nivou. Dakle, i u svakom smislu vam stojimo na raspolaganju. Dakle, u klubu SDP-a, evo završit ću s tom rečenicom, sve odluke, odnosno u SDP-u Bihaća, sve odluke se donose javno i transparentno na organima. Dakle, kada god je trebalo donijeti važne odluke, nikad pojedinci unutar SDP-a ne donose odluke, niti vijećnici pojedinačno, nego zajedno klub vijećnika sa predsjedništvom. I na takav način mi funkcionišemo i svi oni koji prate sjednice vijeća
sreće, to su imali prilike da vide, a moram reći, nažalost, za razliku od nekih drugih klubova koje nisu bili jedinstveni i bilo je pojedinačnih istupanja. Ali mi se s tim ne želimo baviti. Želimo da svi unutar svojih klubova se organiziraju, a mi odgovaramo za ono što se radi unutar kluba SDP-a, odnosno SDP-a Bihaća. Hvala i stojim na raspolaganju. Mi ispred SDP-a također smo imali obavezu da iznesemo i našu stranu priče i da u suštini kažemo ono što mi imamo jel reći. Ono što je bitno naglasiti, što je predsjednica Kulenović rekla, da smo mi sigurno participirali kao jedan lojalan partner protekle 3 godine u gradskom vijeću Bihaća, gdje smo ponijeli najteže odluke zajedno sa gradonačelnikom, gdje smo zajedno sa našim partnerima ASDA, nezavisnim klubom Bihać, zajedno i pomakom donosili najteže odluke, jer smo naslijedili grad koji je bio u velikim dubiozama i u velikim financijskim minusima. Sada, konačno, kada smo zajedničkim snagama stabilizirali financijski grad, dolazi do određeni, pa ja ću to nazvati nekih vještačkih kriza vlasti. Ja ne znam ko to radi, zbog čega radi, iz razloga što za nas formalno pravna koalicija, ova koja sam nabrojao, ona i dalje postoji i mi smo naravno spremni za saradnju. Međutim, kada se desila ta preskonferencija pomaka gdje je gradonačelnik iznio određene, da kažem, stvari koje su pomalo i neutemeljene, ja moram iskreno vam priznati da to za mene je lično traženje, kao traženje nekih izgovora za neke stvari koje će se dešavati u budućnosti. Mi apsolutno ne vidimo bilo kakav problem kada je u pitanju koalicija, ali treba malo više komunikacije, a onaj ko treba da na neki način i aktivira tu komunikaciju jeste upravo gradonačelnik. Također, želim da kažem da mi smo dali podršku i dizanju kredita od 2 miliona maraka, koji će biti usmjeren ka infrastrukturnom razvoju grada. Dali smo podršku da se, ako se može, da se emitiraju mjenice kako bi se izgradila sportska dvorana Luki. Dali smo podršku i za izgradnju tog bazena. Dali smo podršku za sve infrastrukturne projekte u ovom gradu i bili smo sigurno klub koji je jasno i decidno i, da kažem, bez ikakvih ustezanja vodio politiku u gradu Bihaću i gdje smo prije svega stavljali u prvi plan interese građana. Niko ne može SDP prozvati za bilo kakvu situaciju da mi nismo podržali. Ja ne znam, ako padne dnevni red zbog vašeg kluba, zbog nedolaska 2 vijećnika, kako možete upirati prstom u SDP ili u neke druge partnere i govoriti da su oni krivi? Ja mislim da je to daleko od istine i da prvenstveno gradonačelnik treba da vidi kakva je situacija u njegovom klubu, da nas pozove na sastanak gdje ćemo zajedno redefinisati naše odnose i vidjeti gdje smo i šta smo. Ono što želim također naglasiti jeste da mi ćemo i dalje zastupati interese građana u ovom gradu i želim da poručim ovom prilikom da bez obzira o kome se radilo, ako neko misli od gradskog vijeća praviti kinesku skupštinu, pa kako vođa kaže, tako će biti, od toga nema ništa. Svaki vijećnik je autohton, svaki vijećnik ima podršku ljudi koji su dali svoj glas da predstavlja te građane u vijeću, ima pravo na svoje mišljenje i mi smo se toga držali sve ove 3 godine i ponavljam, bili smo najkompaktniji klub, najlojalniji partner koji je iznio najteže odluke na svojim plećima sa našim partnerima. Mislim da suštinski kada pogledate četvorka koja je vladala protekle 3 godine u gradu Bihaću, u principu nema problem. Ovdje jedino nastaje problem kod samog pomaka gdje oni očito ne mogu pokazati tu određenu dozu kompaktnosti te da dođu kompletni na vijeće i da izglasamo dnevni red i da idemo dalje da radimo u interesu građana. Bilo kakve opstrukcije, bilo kakve priče o opstrukcijama, o ucjenama i tako dalje, to su jako teške riječi koje, iskreno da vam kažem, mogu se možda izreći u nekim predizbornim govorima i u onom žaru borbe, ali pomenete, za mene je to pomalo začuđujuće i neozbiljno iznositi takve kvalifikacije ako znate da taj u koga uprijete prstom je podržao sve što ste tražili od njega. Eto, ja ne bih dalje dužio. Možda u stvari još samo da se nadovežem vezano za one najbitnije stvari koje smo mi u gradskom vijeću radili.
Mi smo tretirali i ukazivali na probleme prava radnika u privatnom sektoru. Pokrenuli smo inicijativu da se zabrani rad nedjeljom, da se zabrani rad praznicima. Također smo pričali o bespravno izgrađenim objektima u centru grada Bihaća. Pričali smo o sumnjivim poslovima koji su sklopljeni između BBI kompanije i grada Bihaća, o svim onim temama koje su, da kažem, protekli 20 godina bile možda tabu za građane. Mi smo iznijeli to sve u javnost i dalje smo spremni da iznosimo sve one probleme koji se tiču građana i koji se tiču grada Bihaća. Ja ću ponoviti još jednom i pozvati gradonačelnika da sazove sastanak još aktuelne vlasti u gradu Bihaću i da vidimo gdje smo, šta smo i da li znamo kuda idemo. Hvala.